vladaju poslovni sektor, ima samo korektna zamjena cijena koje su bile u hrvatskim kunama do 31. prosinca u eure sa 1. siječnja. Dakle, teza koju smo rekli prije sada nešto više od mjesec dana je da nema nikakvog razloga, nikakvi inputi nisu porasli sa kraja prosinca do početka siječnja, da bi neko pretjerano zaokruživao cijena. Vidjeli ste ostalo i u izvješćima državnog inspektorata da je tu bilo ne zaokruživanje, nego dizanja cijena potpuno neopravdano. I to naglašavam još jednom. Dakle, da se vratimo na bit cijele ove priče koja je jako važna. Dakle, mi smo u najvećoj kriznoj godini ostvarili dva strateška cilja za Hrvatsku, za program naše vlade, za našu vladu, za hrvatski narod, za gospodarstvo, a to su i članstvo u europodručju i članstvo u šengenskom prostoru. To smo učinili u vremenu ruske agresije na Ukrajinu, gdje smo kao vlada imali prave odabire, osudu Rusije kao agresora i punu podršku Ukrajini, puna solidarnost kao žrtvi. Pritom smo poduzeli mjere koje su, podsjećam još jednom, i za građane i za gospodarstvo, regulirale cijenu struje, regulirale cijenu plina, smanjile cijenu troškova naftnih derivata. Tri paketa potpore od 3,6 milijardi eura svima onima kojima treba. Dakle, što je bit ovoga što govorim? Ostvari strateške ciljeve u momentu najveće zaposlenosti ikad u Hrvatskoj, najmanje nezaposlenosti ikada, investicijskog kreditnog rejtinga po sve tri agencije, sjajnoj turističkoj sezoni, rastu koji će biti oko 6% u 2022. i još uspjeli dovršiti ono što neke druge zemlje koje su to isto htjele nisu uspjele. Dapače, ostvarili smo te ciljeve prije njih. I u takvom kontekstu, kada učinite sve što možete da zadržite socijalnu koheziju društva, to je veliki uspjeh, dakle u Hrvatskoj u prošloj godini nije bilo nikakvih prosvjeda. Nikakvih. Vi pratite vijesti, pogledajte unazad vijesti u drugim zemljama, članicama Europske unije, kakva je tamo bila situacija. Mi smo našom politikom osigurali i socijalni mir i maksimalno uvjetima rasta cijena, dakle inflacije, očuvali standard građana i kroz pregovore sa socijalnim partnerima, tu mislim prije svega na sindikate, i kroz dijalog sa poslodavcima. I u tom kontekstu nije svađa, nego je korektno ponašanje. I ono što mi očekujemo, da se ne koristi ovaj kontekst globalne krize i kontekst zamjene hrvatske kune euro za neopravdano dizanje cijena. To je cijela poanta onoga što mi govorimo. I tu ćemo jako paziti jer vidimo da u nizu država članica Europske unije, koje su u sličnoj situaciji kao i mi, taj trend spuštanja stope inflacije ide prema dolje. Dakle, prosjek euro područja je 8,5. To ste vidjeli. Mi smo sada na 12,7. Četiri članice su iznad. Također, postoje niz članica Srednje i Istočne Europe koji imaju višu stopu inflacije nego mi, i to puno, a nisu odlučili ući u europodručje. Dakle, ovaj argument je li bilo rano ući ili bilo oportuno ući je krivi. Oni koji su odlučili ne ući imaju još goru situaciju u smislu rasta cijena. A mi imamo sve pretpostavke, i to ponavljam još jednom, da do tih povećanja ne dolazi. Zato je bio onaj zaključak vlade, zato su bile aktivnosti i inspektorata i nadležnih ministarstava, uprava i tako dalje, mislim na poreznu i na carinsku upravu, i to će se nastaviti. Dakle, to nije svađa, nego jednostavno moramo svi u ovom društvu biti solidarni na visini trenutka izazova koji jesu.